Dobro, ne morate na ispovjedan. Evo, kratko ćemo se pomoliti, a nakon tri mise i meni je dosta molitve, ali evo, kako smo spominjali tradiciju, i vjera je ona koja nas drži i održava u ovome kraju, našim mjestima, i po zagovoru blaženog Alojzija Stepinca i danas blažene djevice Marije Gospe Lurdske, zazovimo Božji blagoslov i pomolimo se u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Oče naš, odpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naša. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Gospodin s vama i sve vas ovdje prisutne blagoslovio svemogući Bog. Otac i Sin i Duh Sveti, pođite u miru. Lijeva ulica, prvo odmah.